Poštovani, dobrodošli. Počinje dnevnik. Ove su teme s kojim ga najavljujemo. U Hrvatskoj 27 novo zaraženih i jedan smrtni slučaj. Otvaraju se mogućnosti za ublažavanje drugih mjera. Svete mise i druga okupljanja, sve je moguće, sjednica vlade donijeće odgovore. U Osječko-baranjskoj županiji jedna novo zaražena osoba, u Vukovarsko-srijemskoj ni jedna. Istok Hrvatske dobro kontrolira situaciju, ali nema popuštanja. Potencijalno okupljanje nadzirat će se i otkrivati dronovima. U zajednici tehničke kulture izrađuju zaštitne vizire, prve komade donirali prodavačima na tržnici i njegovateljima u domovima za starije. U Hrvatskoj danas 27 novo zaraženih koronavirusom, odnosno ukupno 1908. Jedan smrtni slučaj je više, umrla je nažalost žena u Zagrebu, što znači da je ukupni broj umrlih u Hrvatskoj 48. Trendovi su međutim i dalje povoljni, rast broja zaraženih linearan je, a to otvara pitanje popuštanja i drugih ograničenja, poput održavanja svetih misa i drugih okupljanja, o čemu se za sada još uvijek razmišlja. Teško je proreći i nastavak nastavne godine, ali kada su studenti u pitanju, nije nemoguće da godinu završe online, rečeno je na presici Nacionalnog stožera civilne zaštite. 57. je dan od pojave koronavirusa na području Republike Hrvatske, a novih je detektirano 27 bolesnika zaraženih COVID-19. Ukupno je u Hrvatskoj 1908 oboljelih. Učinjeno je 26.274 testiranja, od čega jučer 664, što daje postotak od 7,26 pozitivnih bolesnika među onima koji su testirani. Prema prosječnoj dobi, ona je 50,68 godina, imamo 52,8% ženskih osoba i 47,2% muških osoba. Nažalost, preminula je jedna ženska osoba starije životne dobi sa značajnijim kroničnim bolestima iz grada Zagreba. Znači, ukupno je preminulo u Republici Hrvatskoj 48 bolesnika. Na respiratoru u ovom trenutku ih je 18, hospitaliziranih ih imamo 317, znači 7 manje u odnosu na jučer, a kod kuće je na liječenju 742 bolesnika. Oporavljenih, odnosno otpuštenih iz zdravstvenih ustanova imamo 424, što je 2 otpuštena više u odnosu na jučer, i kod kuće oporavljenih, odnosno izliječenih 377, što je 29 u odnosu na jučer, znači imamo 801 oporavljenu osobu u Republici Hrvatskoj. O epidemiološkoj situaciji ovisi i rad škola i fakulteta, koji bi kraj mogli dočekati online, ovisno o procjeni rizika. Ono što ja znam iz medija, iz razgovora koji se vode, je da e-nastava i nastava na fakultetima, s obzirom da mi i sam predajem na fakultetu, teče dobro i mislim da nema tu niti nekih potreba što se fakulteta tiče da se akademska godina ne završi online. No, detaljnije informacije kako o radu škola i fakulteta, pa tako i primjerice održavanja vjerskih obreda i ostalih važnih životnih čimbenika, saznat ćemo ovaj tjedan. Vi znate da vlada, svi resorni ministri rade na tome da se napravi jedna, recimo to tako, fazna izlazna strategija, odnosno strategija popuštanja mjera. Tako da kad taj posao bude dovršen, a trebao bi biti ovaj tjedan, onda ćemo moći konkretno govoriti o tome, jer zapravo više manje svaka djelatnost, svaki posao uključuje i situaciju koja se treba u ovim epidemiološkim uvjetima tretirati sa te strane. Nama je važno da kad budemo krenuli u popuštanja, da to sve bude dobro usklađeno. A kada epidemija završi, ministar zdravstva Vili Beroš izjavio je kako će se odmah riješiti problem i lista čekanja u bolnicama, obzirom da su mnogi pregledi koji nisu hitni otkazani zbog pojave koronavirusa. Uvest ćemo redovite one liste čekanja kao što su i bile, i vodit ćemo računa da se ovi zaostaci koji su nastali u ovom prošlom periodu na neki način nadoknade. Menadžiranje lista čekanja je na neki način moj prioritet, kao što ste čuli od prvog dana mog mandata.
mandata, svjestan sam tog problema, međutim imam nekoliko novih alata na raspolaganju, to je poglavito centralni upravljački sustav koji će pomoći da točno znamo koliko se u zdravstvenoj ustanovi obavlja pregled u određenom vremenskom intervalu, na koliko aparata, znači moćemo komparirati tu izvrštenost između pojedinih zdravstvenih ustanova. Već nekoliko dana imamo i blagi silazni trend kod oboljelih od koronavirusa, izjavljuje Krunoslav Capak, ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ali ističe da je važno gledati i petodnevne prosjeke koji u Hrvatskoj pokazuju silaznu liniju za koju se nadamo da će i dalje biti u opadanju. U zadnja 24 sata na području Osječko-baranjske županije zabilježena je jedna novozaražena osoba i to iz Beketinaca, no također od prije u samoizolaciji. Ukupno je 111 zaraženih, a u samoizolaciji 136 osoba, jedna više nego jučer. Neodgovorni pojedinci u tri su slučaja prekršila samoizolaciju, jedan u Osijeku, dva u Belišću. U susjedno Vukovarsko-srijemskoj županiji stanje je još bolje. Osječko-baranjska županija ima dobre pokazatelje u gotovo zadnja dva tjedna. Jedna novozaražena osoba bila je otprije u samoizolaciji i nema opasnosti od prijenosa zaraze. Time se potvrđuje dobra kontrola epidemiologa i nadležnih službi, no povremena kršenja samoizolacije, a bilo je tri slučaja u zadnja 24 sata, zavređuju osudu i stvaraju rizike ondje gdje bi mogli biti svedeni na minimum. Promet je pak olakšan zbog ukidanja e-propusnica, što je ujedno i prvi korak prema normalizaciji života, ali odgovorno ponašanje uvjet je da se i druge mjere počnu ublažavati. Isto vrijedi i za Vukovarsko-srijemsku županiju, u kojoj već 7 dana nema novozaraženih, a kako bi tako ostalo, apelira se na odgovorno ponašanje te upozorava kako je vrijeme pred nama ključno. Ono što je posebno važno upravo u ovome trenutku naglasiti da je baš ovaj trenutak najosjetljiviji trenutak, jer se može doista dobiti jedan krivi dojam jedne sigurnosti koja onda može dovesti do toga da se popusti u mjerama ili da se stekne dojam kako te mjere više nisu potrebne. To bi bilo jako loše i jako pogrešno, jer ova povoljna epidemiološka situacija, ukoliko se ne budemo pridržavali svih mjera koje su preporučene, vrlo lako se može pogoršati, a to doista nitko od nas ne želi, jer svako pogoršanje mjera dovodi ponovno do uvođenja možda još nekih restriktivnijih mjera ili do vraćanja onih mjera koje su ublažene i do produžavanja ove situacije. Iako svi priželjkuju normalizaciju života, do nje može doći tek postupno i ako se disciplinom epidemija zaustavi. Do tada nema okupljanja, a da tako i ostane, Vukovarsko-srijemska županija diže dnevno i po 4 drona. Da, na području Vukovara imamo jedan dron koji nadzire grad Vukovara, imamo 3 drona koje nadziru grad Vinkovce, tako da imaju podijeljeno područje unutar grada Vinkovaca koje oni nadziru, tako da osim dojava građana o kršenju te mjere, osim nas koji sami zapažemo, koji imamo zadaće nadziranja određenog dijela teritorija, imamo i snimke sa dronova koje nam šalju preko operativnog komunikacijskog centra i policijski službenici izlaze na mjesto dojave odmah po tim uočavanju takvih snimki, upozoravaju građane, traže da se raziđe, tako da imamo puno posla tom dijelu, no međutim moram reći da građani su opet poprilično odgovorni i na naše upozorenje isti se udalje. Neprekidno se analizira situacija, a svaka mjera koja bi eventualno mogla biti ublažena predlaže nacionalnom stožeru. Evo, mi smo jučer poslali jedan dopis vezano za otvaranje poštanskih ureda da smanjimo pritisak na postojeće urede koji rade, jer znate da je dobar dio ureda bio i zatvoren i mi evo sad tražimo državnog stožera, a on je nadležan za taj dio, da se otvore ti uredi, da rasteretimo jednostavno i same građane, jer se pojavljuju određene kolone i redovi i čekaju ljudi određeno vrijeme u tome dijelu. Uz sam taj dio mi pokušavamo još neke mjere poduzeti koje su naravno naša ingerencija, prije svega da idemo sa prijedlozima prema državnom stožeru, vezano i za sport, vezano i za druge neke obrte i druge neke aktivnosti, gdje god se može jednostavno u ovome trenutku taj dio otvoriti u samom funkcioniranju. Vjerujemo da će državni stožer dobro razmotriti naše prijedloge i da će u tome dijelu i postupiti. Inače, dok se očekuje daljnji razvoj situacije, građani su pozvani ostati strpljivi i disciplinirani, te posebice obazrivi prema ugroženim skupinama, kao što su starije osobe i kronični bolesnici.
Uslijed pojave koronavirusa, zajednica tehničke kulture Županije Osječko-Baranjske odlučila se staviti na raspolaganje i pomoć potrebnima. Tako su pokrenuli akciju izrade zaštitnih vizira za osobe koje su izložene u kontaktu s drugim osobama ili zaraženim osobama. Danas je na Osječkoj glavnoj tržnici podijeljeno 50 zaštitnih vizira prodavačima tržnice, a u domu za starije i nemoćne osobe 40 zaštitnih vizira njegovateljima. Iako se broj novozaraženih u Osječko-baranjskoj županiji smanjuje, potreba za zaštitom, što rukavicama, što maskama ili dezinficijensima, nije prošla i još uvijek je velika. Tu su se iznimno kvalitetnom opremom pokazali zaštitni viziri, a članovi Zajednice tehničke kulture Osječko-baranjske županije posvetili su se upravo njima. Zaštitni viziri izrađuju se u gradovima u Osijeku, Valpovu, Đakovu. Udruge na 3D pisačima, na učilima izrađujemo zaštitu, a ostatak se sastavlja u samome domu tehnike. Uspjeli smo podijeliti vizire domu zdravlja, zatim osječkoj bolnici, domovima za starije i nemoćne. Tu nisu stali, pa je danas u suradnji s Osječkom tržnicom isporučeno i 50 vizira prodavačima i djelatnicima tržnice, te 40 vizira djelatnicima doma za starije i nemoćne u Osijeku. Ovom prilikom bi se želio zahvaliti svim našim članovima, udrugama, zatim volonterima koji su se uključili u izradu ovih vizira. Inače, ovaj vizir, sama izrada vizira traje negdje oko 3,5 sata i ljudi su u ovoj prilici sada vidjeli mogućnost da ovo vrijeme upotpune sa jednom vrlo plemenitom akcijom izrade vizira koje će štititi najizloženije osobe. Prije svega zahvala Zajednici tehničke kulture Osječko-baranjske županije što su prepoznali da su naši djelatnici možemo reći, na prvoj liniji fronte. Ono što je kod nas interesantno da veći dio naših djelatnika, čak i oni koji nikada nisu radili kao naplatnici, da ovdje su na tržnici, pomažu prvenstveno kod ulaza i izlaza dezinfekcije i na taj način će nam značajno pomoći da zaštitimo naše radnike. Prodavačima tržnice ovo je, kažu, uvijek dobrodošlo jer opreza nikad dosta. Kako vam se sviđa donacija? Pa bog, bolje je nego oni naši mali. Bolje, prozračnije, da, ono je smetalo i naočalama, para mi nekakva udari pa mi zamagljenje stvori. I dišem lakše, ono mi nešto sprečavalo i disanje. Dobro je, malo je teško zbog naočala, ali dobro je, super. Možda onda ni ne moramo ovu masku imati. Moramo se prilagođavati situaciji kaka je, šta da radimo. Je informacija u svakom slučaju. Je. Evo, vi se držite vaše... Vidi se da tržnica vodi računa od nama, da. Viziri se izrađuju 3D pisačem zahvaljujući partnerima koji su to omogućili, a članovi za svo ovo vrijeme trajanja epidemije koronavirusa napravili su oko 1500 zaštitnih vizira. Planiraju i dalje pomagati i pozivaju na suradnju. Tvrtke se mogu uključiti na način da doniraju materijal koji nam je potreban, kao i svi oni koji imaju kod kuće 3D pisače, mogu se i dobrodošli su, mogu se uključiti u ovu akciju kako bismo opremili što je moguće veći broj onih ljudi koji su u potrebi. Idemo u Vukovar, gdje su završeni radovi na rekonstrukciji nadvožnjaka i izgradnje kružnog toka na ulazu u grad Vukovar. Tom rekonstrukcijom grad je dobio četverotračnu cestu za razliku od razdoblja prije izgradnje, kad se promet odvijao u dva prometna traka. Na siguran je način riješen i problem pješaka i biciklista, pa su sada prvi put u povijesti grada Vukovara dva dijela grada, Borovo naselje i centar, spojeni biciklističkom stazom. Završene radove obišao je gradonačelnik Vukovara Ivan Penava. Državna cesta D2 prolazi kroz grad Vukovar i predstavlja jednu od glavnih gradskih prometnica, no prije izgradnje novog kružnog toka i nadvožnjaka na samom ulazu u grad dolazilo je do zgušnjavanja prometa, što je bio i jedan od glavnih razloga zašto se krenulo u ovakav pothvat. Radovi su završeni, a obišao ih je gradonačelnik Ivan Penava. Riječ je o iznimno vrijednom i značajnom projektu za grad Vukovar, čija je vrijednost nešto više od 23 milijuna kuna. Investitor na projektu su Hrvatske ceste i ovim projektom smo dobili zapravo to da smo jednu do tada dvotračnu prometnicu sa izgradnjom dva dodatna traka i novog nadvožnjaka pretvorili u četverotračnu. Ovom rekonstrukcijom omogućeno je nesmetano skretanje teretnih vozila u luku Vukovar, što je u prijašnjem razdoblju bio izuzetno veliki problem. Čime smo dobili značajno rasterećenje same prometnice, znatno sigurniji i komotnije prometovanje na tim prometnicama, ali i ulazak
samim vozačima kamiona koji vrlo često zapravo barataju sa specijalnim teretima posebnih dimenzija i njima će ovo biti znatno olakšano obavljanje posla. Postavljeno je i novo autobusno stajalište, ali je riješen i dugogodišnji problem pješaka i biciklista na ovome frekventnom raskrižju. Gdje smo evo po prvi put u povijesti zapravo povezali središte grada Vukovara sa gradskom četvrti Borovo naselje. Znači na jedan izrazito kvalitetan i siguran način riješili prometovanje pješaka i biciklista. A osim toga, naravno, treba reći da je riječ o prometnici najmodernijeg tipa sa zatvorenim sustavom oborinske odvodnje, horizontalnom, vertikalnom signalizacijom, branicima za vozila i za pješake sa modernim ogradama. Puno je posla napravljeno, ističe gradonačelnik Ivan Penava, ali se i dalje planira raditi, a prva im je i glavna želja, izgradnja obilaznice. Imamo dva, rekao bih, kronična problema. To su, jedan je svakako izgradnja obilaznice grada Vukovara, projekt koji je zapravo i dogovoren i sa investitorom Hrvatskim cestama i sam projekt je zapravo i raspisan i objavljen putem javne nabave. Sad nas je zatekla sve ova situacija s koronom i sa očekivanim smanjivanjem prihoda i smanjivanjem investicija. Nadamo se da će biti dovoljno financijske snage za ovaj projekt. A drugi problem su zapravo nerazvrstane ceste unutar samog grada Vukovara. Rekonstrukcijom raskrižja te izgradnjom kružnog toka grad Vukovar nastavit će, kao i do sada, popravljati prometnu sliku grada, ali i sveopću sliku Vukovara. Pred kraj dnevnika jedna obavijest iz elektromodula. Sutra istječe 30 dana od privremenog ukidanja naplate parkiranja, te iz elektromodula izvješćuju da sutra opet počinju obavljati naplatu usluge parkiranja na području Osijeka. Ističu da će svim korisnicima koji imaju povlaštene i komercijalne mjesečne karte za parkiranje, od invalida do stanara i drugih kategorija, karte biti automatski produžene. Elektromodul daje i rok prilagodbe na režim naplate, pa prvog dana neće izdavati kazne, ali pisana upozorenja hoće. I vrijeme, sredina tjedna donosi pretežno sunčano, ali i dalje razmjerno vjetrovito vrijeme u Slavoniji uz istočni vjetar. Temperature u blagom rastu, jutarnje će se kretati oko 6, a dnevni maksimalac u Slavoniji oko 20 Celzijevih stupnjeva. U nastavku tjedna rast temperature, a onda za vikend opet naglašenija promjena. Nek se vrijeme mijenja, ali vi nemojte i navike, nego ostanite i dalje uz Osječku televiziju i ostanite doma. Doviđenja.